Tri bosansko-hercegovačke opštine, Teslić, Tešanj i Žepče, uvrštene su među 10 vodećih evropskih investicionih područja po ocjenama FDI magazina, jednog od vodećih magazina u oblasti investicija širom svijeta, a čiji je vlasnik Financial Times. I jedine su bosansko-hercegovačke opštine na ovoj listi. Konkurs za najbolje investicijske lokacije objavljen je u oktobru prošle godine, kada su se 3 BiH općine odlučile i prijaviti. Danas je naglašeno kako je ovo tek prvi korak u privlačenju investicija. Želimo svoje vlastite resurse i vlastite snage udružiti i pokrenuti nešto na korist naših lokalnih zajednica, prije svega na rješavanju pitanja nezaposlenosti i naravno da svaka sredina bude ugodna za život. Radi se o 3 općine koje dolaze iz 2 entiteta sa etničkom strukturom u kojoj je većinski jedan od 3 konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini. Općine imaju zajednički cilj, a to je privlačenje direktnih stranih investicija te stvaranje novih radnih mjesta. Na primjer, u općini Teslić broj zaposlenih i nezaposlenih je jednak. Radi se oko 6500 osoba. U ovom momentu svaki investitor, domaći i strani, sa svim pogodnostima koje opština Teslić nudi, a koje su danas opisane, je vrlo otvorena za mala, srednja i velika preduzeća. Znači, da li je to 2 ili 200 radnih mjesta, uopšte nije važno, svako je dobro došlo. Iz općine Tešanj naglašavaju kako je ulazak u 10 najboljih investicionih područja dobar rezultat dosadašnjih aktivnosti ove općine i stalnog nastojanja za poboljšanje poslovnog ambijenta. Ovaj projekat očekujemo da će nas dodatno promovirati kao regiju pogodnu za investiranje i da će u saradnji sa ove 2 opštine i sa Njemačkim društvom za tehničku saradnju i pomoć GIZ olakšati nam dovođenje investitora i povećanje broja radnih mjesta. Već krajem maja tekuće godine 3 BiH općine zajedno sa Njemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju GIZ organizirat će događaj na koji će biti pozvani svi strani investitori, ambasade, institucije na svim razinama, međunarodne organizacije u Bosni i Hercegovini, a sve kako bi se pokazalo da ovo jesu područja za ulaganja u budućem periodu.